Jedan od ciljeva projekta Galerokaz, čiji je nositelj Galerija umjetnina grada Slavonskog Broda, je i učenje, edukacija o modelu javno-civilnog partnerstva i sudioničkom upravljanju, modelu koji je zapravo nov u cijeloj Hrvatskoj, a pogotovo u Brodu. I dakle, prije ova dva projekta koja su financirana iz natječaja Evropskih strukturnih fondova Kultura u centru, mislim da se takav model nije pojavljivao do sada. Jedan od aktivnosti, dakle, projektnih je bila i edukacija prvenstveno sudionika u projektu, a onda i ostalih djelatnika ustanova u kulturi Slavonskog Broda i udruga koje se bave kulturnom djelatnošću, edukacija o modelu javno-civilnog partnerstva. Dakle, edukacije su se održale u veljači i početkom ožujka u galeriji Ružić, a danas smo ovdje na javnoj tribini koja je namijenjena, dakle, za šire građanstvo, za zainteresirane građane, da podijelimo ono što smo naučili na toj edukaciji i zapravo da svi skupa razgovaramo o mogućnostima koje nudi upravo taj model sudioničkog upravljanja. Glavni cilj ovog natječaja Kultura u centru bila je upravo uspostavljanje takvog modela, sudioničkog modela upravljanja, jer se on pokazao u svijetu kao i prepoznat je kao jedan od načina, od glavnih načina zapravo djelovanja u kulturi, gdje se mogu okupiti različite skupine, dakle, aktivnosti različitih udruga i ustanova u jednom gradu koje imaju zajedničke nekakve ciljeve i ideje, dakle, okupiti oko jednog projekta i tako se lakše i financirati i provoditi svoje aktivnosti.